Dobrodošli u 340. emisiju Školska liga. Bili smo u karate klubu Sports Life, gdje je u Domu kulture na Knežiji održano polaganje za više pojaseve i božićni domjenak. Karate klub Sports Life osnovan je 1997. godine i okuplja 50 članova, uglavnom djece školske dobi. U dosadašnjem periodu djelovanja klub je postigao velike rezultate na prvenstvima Zagreba, Republike Hrvatske, na velikim međunarodnim natjecanjima sa svjetskog kupa za mlade i balkanskih prvenstava. Treninzi se održavaju pod stručnim vodstvom profesora Džezmira Muratagića, koji je kao natjecatelj osvajač više europskih medalja, a kao trener europskih i svjetskih medalja. Želimira Milašina, vrhunskog trenera, poznatijeg kao bivšeg trenera kadetske reprezentacije Hrvatske i trenera Zlatka Držanića, koji rade s raznim dobnim skupinama djece. Veliki dan za članove ovog uzornog kluba s Knežije je došao i svi su se pokazali u pravom svjetlu i odradili polaganje na visokoj razini, te su treneri i roditelji bili izuzetno ponosni i sretni. Stvara se generacija koja će ispisati nove stranice kluba, stranice koja će obilježiti zajedništvo, povezanost, poštivanje, pravednost i na kraju rezultat. Klub ima odlične sportaše, uzorne mlade ljude, vrhunske trenere, ali nažalost sve to ne prate uvjeti za treniranje koji su u jako lošem stanju i upravo zbog toga jedan dio naše emisije je usmjeren prema tom problemu i nadamo se da će se to uskoro riješiti, jer ovaj klub i odlični sportaši svojim iznimnim rezultatima to i zaslužuju. Samo u ovoj godini klub je osvojio preko 100 medalja na svim razinama. Od toga ističemo 8 državnih medalja, 3 državna prvaka, 2 srebra i 3 bronce, uz 7. mjesto na prvenstvu Europe u Danskoj Eme Štivić.